U Europi postoji 20 mjesta na kojima treba riješiti granična pitanja, a dio njih analiziran je u Osijeku na međunarodnom znanstvenom skupu na temu pravne i povijesne odrednice granice srednje i jugoistočne Europe. 30 znanstvenika iz Hrvatske, BiH, Srbije, Makedonije, Bugarske, Mađarske i Slovačke analizirali su aktualna granična pitanja Južnog Podunavlja. Da bi se ta pitanja uredila, temeljno je načelo da granica mora biti pravično povučena, jer ako se odredi u prilog jednoj ili drugoj državi, bit će stalno vrelo nesporazuma, ocijenio je akademik Davorin Rudolf. Govoreći o kopnenim granicama Hrvatske, profesor Vladimir Đurodegan upozorio je kako je Hrvatska i 20 godina nakon stjecanja neovisnosti od svih susjeda jedino s Mađarskom do kraja uredila granicu. Očito je kako su sve gradske vlasti do sad samo prolazile kroz osječko naselje Zapadno Predgrađe i nikada se nisu osvrtale. 50 obitelji koje žive u tom dijelu grada, koje teritorijalno pripada industrijskoj četvrti, naime nema niti minimalne životne uvjete. U Zapadno Predgrađe možete doći ukoliko idete neasfaltiranom cestom, odnosno makadamom, uz nekadašnji poligon C. Ondje žive brojne osječke obitelji s djecom i oskudijevaju mnogo čemu. Nedostaje im ulična rasvjeta, u pojedinim dijelovima naselja nema vode, a školarci kojima je osiguran autobusni prijevoz nemaju zadovoljavajuće stajalište. Radovi na parkiralištu ispred groblja Svete Ane bit će završeni do blagdana svih svetih. Naime, gradonačelnik Krešimir Bubalo istaknuo je da će do kraja sljedećeg tjedna završiti kako asfaltiranje, tako i postavljanje osmica, to jest prekrivanje mjesta za parkiranje. Ova investicija vrijedna 300.000 kuna. Nakon obilaska spomenutih radova u gradskoj četvrti Gornji Grad održan je radni sastanak. Za 2011. godinu najavljene su dvije značajne kapitalne investicije, izgradnja mosta te obnova i rekonstrukcija Trga Slobode. Na listi prioriteta ove gradske četvrti također se nalaze i radovi na uništenim nogostupima i dječjim igralištima, poboljšanje javne rasvjete kao i uređenje zelenih površina. Pod motom Malo za puno, male potpore za velike promjene predstavljena je dobrotvorna kampanja u organizaciji Osječke zaklade za razvoj lokalne zajednice Slagalica. Svrha kampanje je prikupiti i podijeliti sredstva za realizaciju najboljih ideja za kvalitetniji život građana, istaknula je upraviteljica zaklade Branka Kaselj. Posebno je naglasila kako surađuju s mladim, ali vrlo uspješnim osječkim brendom pod nazivom Lega Lega, te kako su tim povodom dizajnirane majice koje će se prodavati, a sav prihod bit će utrošen za financiranje projekata na području grada. U Županijskom zavodu za javno zdravstvo upriličena je prezentacija rada Hrvatske komore zdravstvenih radnika osnovane u veljači ove godine. Tijekom prezentacije pobliže su pojašnjeni ciljevi osnivanja ove komore koja zastupa interese zdravstvenih radnika koji obavljaju djelatnost sanitarnog inženjerstva, zdravstvenu radiološko-tehnološku djelatnost, djelatnost radne terapije te medicinsko-laboratorijsku djelatnost. U Hrvatsku komoru zdravstvenih radnika obvezno se učlanjuju zdravstveni radnici koji obavljaju spomenute djelatnosti na području Hrvatske. Za sutra nam prognostičari najavljuju djelomice sunčano vrijeme, ujutro unutrašnjosti uz mjestimičnu maglu. Puhaće slab do umjeren vjetar jugozapadnog smjera. Jutro će biti svježe uz temperaturu zraka oko 1 stupanj Celzijev, a tijekom dana najviša temperatura kretat će se oko 16 stupnjeva.